Dobro jutro, dragi ljudi. Želim vam sretnu nedjelju. Želim da nam danas bude najljepši dan ikada. Već koji u nizu? Jedno 10 ili 14. Možda ima neko da broji. U svakom slučaju, svaki dan je novi dan za sebe. Svaki novi dan je nova prilika da baš taj dan bude najbolji. I jutro sam pisala ispod onog Reelsa o svrsi života iz pozicije osjećanja. Ne ono kao koja je moja svrha, kao u smislu nekog smjera, neke niše, kao specifično, nego onako iz širokog kuta. Svrha života je osjećanje. Dakle, da osjetimo kao duša u fizičkom avataru, da osjećamo cijeli spektar emocija. I osjećat cijeli spektar emocija, dakle, nije samo ograničeno na sreću, na radost, na uzbuđenje, na ugodu, nego sve to plus ono sa druge strane, tako dijametralno suprotno. Dakle, sasvim je normalan dio ljudskog iskustva osjećati kontrastne emocije, ono što zovemo negativne emocije. Nisu negativne, samo su kao minus predznak, tako? U smislu neugode. Dakle, krivnja, žal, tuga, sram, bijes, ljutnja. Dakle, to je važno, jednako je važno za naše ljudsko iskustvo, za evoluciju svijesti, kao i tuga, radost, uzbuđenje i sve te high fly. I zapravo sam htjela vas pozvati da današnji dan, ili krenuvši od današnjeg dana, ili možda to već činite, ali da vam ja dodatno dam vjetar u leđa, da dozvolite sebi da osjećate više. Da doslovno pitate sebe kojim postotkom, recimo srce, pošto je glavna, ona centralna čakra, centralni energetski centar u našem tijelu, ono kao Iron Man, onaj generator, jel tako? Dakle, tu, dok kuca, živi smo. Pitat se u kojem postotku dozvoljavate sebi da osjećate život. Da li 50%, da li 70%, da li su vas toliko išibale neke životne traume, iskustva, da ste skroz tu sagradili bedeme, ko Antarktika, i jedva osjećate 10%, ništa. Znači, ima klijenata koji su radili da smognu plakanje. To je bio njihov cilj u našem zajedničkom radu. Da otključaju, da sruše te bedeme kako bi, ja to zamišljam kao ledenu santu koja ne dozvoljava suzama da poteku, koji su toliko se ogradili od osjećanja i plusa i minusa, ali kao toliko je snažna bol, toliko je snažna patnja da ću sad sagraditi ogromne bedeme, da ne osjećam tu bol, ali nije isključivo. Znači, ne možemo kao sagraditi bedem da ne osjećamo bol, nego onda ne ide nijedna emocija. Onda smo isključili sebe i od osjećanja uzbuđenja, radosti, zahvalnosti i svega toga. Dakle, pitajte sebe prvo šta mislite u kojem postotku osjećate život, onda pitate sebe u kojem postotku biste željeli. Jel? I treće, u kojim stvarima ili aktivnostima imate osjećaj da najviše osjećate, da vam tijelo ima najveću sposobnost osjećanja. Dakle, doslovno matematički u postotku, kao najživlje se osjećam u toj i toj situaciji, dok radim tu i tu aktivnost, uz tu i tu osobu ili na tom i tom mjestu. I eto, to će biti dovoljno za početak, nećemo ići dalje. Provjerite sa sobom, jer ne ide kao drvo. Znači, ne može biti raskošna grana i raskošni plodovi ako nije duboko korijenje. Znači, mora biti nešto duboko da ima šta držati tu raskoš gore. Što vidite mene sretniju, radosniju, sjajniju, lepršaviju, znajte da je to rezultat sve dubljih korijena. A ti dublji korijeni su otplakano, razočarano, pobješnjelo,
okrivljavano, dakle sve iz onog donjeg spektra. Sve sam to osjećala i sve jače osjećam. Dakle, što više radim na sebi, kada osjećam bijes, ja ga osjećam sve jače. Dakle, ne osjećam ga sve manje. Ne, nego je sve puta 1000. I moj bijes, kada mi dođe, on je puta 1000. I moja sreća kada mi dođe, znači emocije dođu i odu, jel tako, kao val. Znači može biti onak neki mlitav valić, a može biti onaj koji te obori na podi. Sad nekad će te oboriti tuga, nekad će te oboriti sreća, radost, a rad na sebi je zapravo koliko brzo ćemo se vratiti u centar. Jel tako, to je ta otpornost koju stičemo kroz svijest. Eto, food for thought. Ljubim vas. Ćao.